U sklopu manifestacije Kamov Fest i obilježavanja 100-godišnjice smrti Janka Polić-Kamova, sinoć u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku održana je atraktivna baletna večer u režiji koreografa i ravnatelja riječkog baleta Staše Zurovca. U prvom dijelu na programu je bila riječka premijera nagrađivanog Zurovčevog baleta San Zaručnice na temu muško-ženskih odnosa uz pjesme svjetski poznatih autora. Drugi dio donio je svečanu obnovu Pjesme nad pjesmama, baleta inspiriranog i jednom od najljepših biblijskih pjesama te odabranim stihovima Janka Polića-Kamova. Meni kao jedna zanimljivost je bila napraviti predstavu koja nosi dramatušku nit prave Pjesme nad pjesmama, spojeno sa glazbom i interpretacijom njegovih stihova, da iz toga napravim jednu predstavu inspiriranu Kamova. Uz to smo, da bi napunili večer, pošto je to komad od 35 minuta, smo dodali još jedan komad, San Zaručnice. Bila je dobra, sviđa mi se kako su plesali. Prvi put vidim predstavu koja je bila prva, a onu sam već vidjela. Treba još jedan put pogledati, toliko je dobro. Željeli bi da imamo još više ovakvih događanja. Super mi je bila i koreografija i sami plesači. Rekao bi petica. Kamov Fest završava sutra večeri poezije pod nazivom Putnici i psovači, predstavom Da je proklet kam redatelja i dramaturga Larija Zapije u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca, te još jednom izvedbom Zurovčeve baletne večeri u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku.